Time Out uz 97.6 i 98.4. Međunarodni ženski vaterpolo turnir U15 u gradu pod Biokovo. U organizaciji vaterpolo kluba Galeb Makarska Rivijera i Hrvatskog vaterpolskog saveza 21. i 22. travnja 4 selekcije djevojaka iz Turske, Slovačke, Katalonije i Hrvatske pokazat će svoje vještine na Makarskom gradskom bazenu. Budite dio ovog turnira, podržite mlade sportašice i navijajte za svoje favorite. Na službenim stranicama turnira Sport Makarska .com pratite sva zbivanja na bazenu, rezultate i zanimljivosti o klubovima i igračicama. Nikad poraz, uvijek lekcija. Sportmakarska.com i Radio Makarska Rivijera uz prvi međunarodni ženski vaterpolo turnir U15. I evo, čini nam se, dragi naši slušatelji, da je ovo bila izvrsna najava upravo onoga što će uslijediti u našem programu. Ostalom, kao što smo jutros rekli, nama je iznimno drago i čast što možemo ugostiti prave mlade hrvatske sportašice, inače članice Hrvatske vaterpolo ženske reprezentacije, Filipu Petrić, Mojcu Jereb i njihovu izbornicu Miju Šimunić, pa im redom svima želim dobar dan i dobrodošlicu u naše studio. Evo, ništa nam ne govore. Možete slobodno pričati. Nama je za radio najvažniji glas, a vama je za vaterpolo najvažniji, pa ne bih rekla stas, ali zasigurno nekoliko vrlo važnih vještina za koje mi ovdje u Dalmaciji odmah mislimo da mi čim se rodimo znamo plivati. Ali nije baš sve tako jednostavno i za sve treba puno i truda i odricanja i volje i želje, pa to zasigurno najbolje zna upravo Mija Šimunić, inače dugogodišnja hrvatska reprezentativka, vaterpolistica, profesor kineziologije, ali ono i posebno danas ovdje u Makarskoj, naša izbornica. Pa Mija, drago nam je što ste s nama, lijepo vas je vidjeti, a vjerujem i našim slušateljicama i slušateljima još bolje i čuti. Pa kako se osjećate u našem gradu? Pa lijep pozdrav svima. Nama je ovdje zaista prekrasno, jako smo lijepo dočekane. Na bazenu imamo odlične uvjete, smještene smo na jednom prekrasnom mjestu, imamo prekrasan pogled kako na more, tako i na Biokovo. I ja se osjećam odlično, a vidim da i djevojkama isto krasno ovdje. Mija, iza vas je stvarno veliko iskustvo u ženskom vaterpolu, usto imate i to obrazovanje u kojem zasigurno evo, steknete na onaj način jednu vrlo važnu teorijsku osnovu kako bi mogli raditi sa mladim djevojkama i uopće sa curama pokazati im zašto je dobro baviti se ženskim vaterpolom koji, evo, ruku na srce moramo priznati, nije toliko ni poznat, ni popularan, pa i u samoj Hrvatskoj, jer su nam na velikoj cijeni naši vaterpolisti. Gdje se tu našao ženski vaterpolo? Pa svaki ženski sport je dobro došao i zaista apeliram na roditelje, ali i na djecu da se bave bilo kakvim ženskim sportom. Ako imaju mogućnost, naravno da se bave i vaterpolom. To je jedan prekrasan sport i ja uopće tu ne bi radila nikakvu razliku između muškog ili ženskog sporta. I uvijek kažem, mi smo žene, igramo međusobno, znači postoji muški vaterpolo, dečki igraju s dečkima, ženski vaterpolo, cure igraju s curama. I zaista jedan prekrasan sport u kojem, općenito ponovo govorim, u bilo kojem sportu, ali u vaterpolu nije tu samo naglasak na fizičkoj pripremi, na nekom stasu, izgledu. Naravno, i to isto bitno kao i zdravlje, ali prvenstveno mislim da se jako dobro razvijaju njihove društvene, socijalne osobnosti, vrijednosti. Djevojke postaju svakako sigurnije, samosvjesnije i ima toliko dobrobiti za bavljenje sportom. Mija, zanimljivo je, igrom slučaja našla sam se na bazenu posljednjih dana nekoliko puta i pratila sam pripreme i vaš rad s njima. Koliko je u stvari teško raditi, ipak moramo reći da su ovo djevojke koje su lagano tinejdžerice, dakle ušle su u pubertet, brojni su izazovi pred njima. Koliko je teško ili u drugu ruku, koliko je lagano raditi s tim mladim ljudima koji tek sada postaju te oformljene ličnosti? Pa meni je prekrasno raditi s njima. Znači, niti u jednom trenutku ne osjećam težinu. Evo, kako ste spomenuli da je glas vama bitan na radiju, tako je bitan i nama trenericama, pogotovo zato što naš glas ženski
je nešto drukčiji od muškog i nije toliko silan i jak. I ja imam s tim dosta problema na bazenu, pa je meni možda najveći izazov bio naučiti pričati na bazenu gdje imate šumove vode, šumove valova, šumove drugih ljudi, šumove igračica. Bazen je ogroman gdje one ne mogu odmah kao što je u košarci rukometu doći do trče do trenera kad nešto hoće reći, nego one zaista stoje na 10, 20 pa čak i 30 metara od mene, gdje se mi ženske trenerice moramo puno više tu truditi, glasnije pričati, dublje pričati, razgovjetnije nego što to rade muškarci. Tako da je meni to možda najveći izazov bio, ali evo već sam tu 15 godina i ne sjećam se kad mi je zadnji put puknuo glas, ali do prije par godina je bilo to konstantno. Tako da raditi s njima je prekrasno. I kad nije baš sve onako kako sam ja zamislila, opet mi je drago jer nešto naučim i od njih i nauče mene kako se ja trebam postaviti u nekim situacijama, da nije to uvijek samo čvrsta ruka, nego neka treba i popustiti. Naravno, evo sad nam je i dobra prilika upravo da pozdravimo Filipu i Mojcu. Filipa nam dolazi iz Zagreba, točnije iz dobro znanog vaterpolskog kluba Mladost, a Mojca nam dolazi iz Rijeke, iz jednog jedinog primorja. Pa evo, odmah isto pitanje jedno i drugo. Evo Filipa, reci nam ti kako se osjećaš ovdje, je li ti odgovaraju svi uvjeti u Makarskoj? Evo, stvarno vas je pogodilo, kako se kaže, uistinu lijepo vrijeme, ali za bazen to nekad i nije važno. No, jesi li sa svim zadovoljna? Pa zaista jesam, ovdje je predivno. Bazen je čist, sve super, imamo mjesta na bazenu, dakle ne gužvamo se, imamo golove, sve, stvarno. A tvoje kolegice, onako, je li dijele tvoje mišljenje? Je, slažem se, dijele. Mojca nam je vesela i malo nam se zacrvenila u licu. Mojca, ne brini se, samo te mi vidimo, pa nam reci kad ideš usporediti Rijeku, ili ipak je ona na Jadranu, dakle na sjevernom Jadranu, ima li velike razlike s Makarskom? Pa ne znam, evo, bazen je veći naravno, ali stvarno nema neke bitnije razlike. Dobro, inače, kad završite sa svojim probama, sa svojim vježbama, koje sigurno nije trening samo jedan dnevno, pogotovo sad kad se pripremate za predstojeći turnir, jeste se malo prošetale gradom, idete li u neki obilazak, malo opuštanje, ili dozvoljava to ova opasna trenerica? Pa nismo baš šetali gradom, ali evo danas ujutro smo malo trčali. A trčali ste malo gradom. Dobre, dakle evo sada uz ova pitanja s kojima smo malo, kako bi to rekli, probili napetost. Filipa, vrlo si mlada, rođena si 2004. godine. U Zagrebu si, dakle definitivno više milijunskom hrvatskom gradu, našoj metropoli, gdje je toliki broj razno raznih klubova, razno raznih sportova. I kako si se ti baš našla, kako si se odlučila za ženski vaterpolo? Pa evo, sa 6 godina sam počela trenirati plivanje i to sam trenirala nekih 5 godina, nakon čega mi je već postalo i malo dosadno jer nije bilo stalno nekih novih izazova. A često sam na bazenu, dakle na Mladosti, sam viđala ženske vaterpolistice i zaista mi se svidio i dopao taj sport, pa sam se odlučila prebaciti. I zaista mi se sviđa, ekipa je super i mislim da sam se u tome pronašla. To je baš lijepo čuti. Uostalom, ti upravo sada završavaš i osnovno školsko obrazovanje, pred tobom su još neki drugačiji izazovi, pa je li možda negdje u svojoj budućnosti sebe vidiš kao profesionalnu vaterpolisticu, da se tako izrazim? Pa nisam razmišljala toliko u budućnost, ali zaista želim završiti fakultet jer mislim da je svakako škola na prvom mjestu. Jel uspiješ uskladiti sve obaveze i treninga? Pazi, ti ipak igraš u Mladosti, s druge strane treniraš sa reprezentacijom, tu su obaveze, vjerujem da još imaš i poneki hobi. Pa usklađujem sve vrlo dobro. Naravno, često sam umorna ili događa se da mi se ne da nekad, ali pređem preko toga, u tome mi pomažu i roditelji, i ekipa i svi. Pa. A dečko? A nema toga. Mojca, naravno, tebi isto pitanje. Rijeka je definitivno prepoznata također poput Zagreba i poput našeg Splita kao pravi grad sporta i Primorje je na ponos Rijeke. Pa odakle ta ljubav prema vaterpolu? Isto bilo ko i u Petrinom, u Filipinom slučaju, da si otkrila tek plivanje? Pa ne, u stvari, moj brat je prije trenirao vaterpol, pa ne znam, svidjelo mi se to, putovo je, ja sam rekla, ja bi isto putovala, pa evo, došla na vaterpolo i ostala sam još uvijek i nadam se da ću ostati još dugo.
Mlada si, ti si tek krenula sada u srednju školu, pa reci mi među tvojim evo kolegicama u srednjoj školi, ima li onih koji će te rado zapitati, joj, znaš, Mojca, ja bi ono htjela isto vaterpolo, pa možeš li mi malo reći kako je to, šta je to, zašto ti kao djevojka u tom sportu? Pa, ne znam, ja idem u sportski razred, tako da kod mene su svi sportaši, stvarno ekipa je oko mene uvijek onako, svi smo jednostavno, imamo te obaveze i ne znam... Ne gledate to kao nešto neobično da, i drugačije. Da, nije, to je jednostavno, isti smo po tom pitanju. To je lijepo znati i dobro je u stvari da se tako između ostaloga i promoviraju sportski razredi. Naš grad Makarska je malo, ali mogli bi mi, ja vjerujem, oformiti takav razred. No, Mojca, kako sebe vidiš u budućnosti? Slažeš li se sa Filipinim riječima da je obrazovanje ipak ispred svega? Pa da, naravno, završiti fakultet, ali ne znam, jednog dana bi voljela naravno biti profesionalna igračica. Negdje. To je baš lijepo i čuti. Recimo, evo, i pitaću i tebe i Filipu isto pitanje. Imate li neke uzore, ne mislim samo pritom u vaterpolu, nego općenito u sportu? Pa, meni je najveći uzor Maggie Stephens, dakle to je američka igračica. Ona je već kao mlada počela igrati, a studira na Stanfordu. Uh-huh. Mojca, tebi? Pa iskreno, nikad ne gledam druge igrače, onako uvijek. Samo radim sama sa sobom, sa ekipom i nekako pokušavam svoje granice razbiti i postizati više nego što mogu. O, bravo, lijepo je to čuti. Dakle, u svemu ovome vjerujem da će se vaša izbornica složiti. Je važna i ta jedna ambicija. Pa da, naravno, to bi rekla, uz ambiciju imamo i motivaciju koja je tu isto vrlo bitna, da baš ono što je Filipa rekla, čak i kad mi se ne da, doći ću na trening, odraditi, znam da je, ona sigurno zna da je to za njezino dobro i to kad ju se ne da vjerovatno jednom mjesečno, ali je Filipa, ja se nadam da je tako, da nije češće. Nije. Tako da svakako mora se težiti i imati neki cilj, biti što bolja, što uspješnije i postizati što bolje rezultate, jer ako toga nema onda se može ostati baviti sportom rekreativno, što isto tako odlično kao i profesionalni sport. Naravno. Evo, prije nego što malo upravo zahvaljujući vama promoviramo vaterpolo turnir i to prvi ovdje u Makarskoj koji nas očekuje 21. i 22. travnja, Mija, imam još jedno pitanje, je li ima razlike u treniranju unutar kluba ili vi trenirate mladost i same reprezentacije? Znam da uvijek svi treneri i izbornici moraju biti ujedno izvrsni psiholozi, je li tako? Pa ima razlike u tome što vi kada ste s klubom, vi ste s tim djevojkama svaki dan. Vi praktički s njima i živite. Vi ste im uz roditelje, braću i sestre, nekog koga one, naravno i društvo u školi, nekog s kim su one svaki dan, svakodnevno. I tu puno bolje znate kako će se koja djevojaka ponašati, postaviti. Pratite ih i u školi, u nekim izvannastavnim aktivnostima, kontaktirate i više s njihovim roditeljima. I vi imate višegodišnju mogućnost pripreme kako ekipe, tako i pojedinke. U slučaju reprezentacije vi imate maksimalno u ovim mlađim juniorskim okupljanjima 5 dana, 3 put godišnje po 5 dana, preko ljeta tu dođe možda do mjesec dana maksimalno, jer djevojke ipak imaju školu i vi morate onda od 365 dana, odnosno ajmo reći od nekih 330 dana što radite u klubu, u reprezentaciji odraditi maksimalno 40 dana godišnje. Onda sve to od umjesto 300 dana treninga staviti u 40 i iskoristiti svaku sekundu, a i svaki segment igre kako taktike i tehnike u tih 40 dana. No lakše je utoliko što je to reprezentacija. Znači one su reprezentativne, izabrane iz velikog mnoštva djevojaka, pa su već i spremnije i neke stvari se ne moraju ponavljati. Ono što ja od srca želim ne samo vama, Mija, nego svima u hrvatskoj ženskoj vaterpolo reprezentaciji, da ih bude toliko reprezentativnih da bi mogli sastaviti 10 reprezentacija. Dakle, evo, i svim curama koje slušaju sada
našu emisiju, ako razmišljate, ne bi bilo loše da upravo na listi prioriteta bude i bavljenje ženskim vaterpolom. Pa je to evo i lijep uvod u ono što nas očekuje na gradskom sportskom bazenu u nedjelju i ponedjeljak, a to je prvi, dakle, ženski vaterpolo turnir u 15 za djevojke, ili tako, do 15 godina. Četiri su ekipe, imamo našu reprezentaciju, ako se ne varam, Slovakinje, Turkinje i drage prijatelje iz Barcelone i iz Katalonije. Pa evo, mi je onako, samo čisto jedan pregled, što očekujete od turnira, jer ne sumnjam da su dobro došli, čisto da vi provjerite kako je stanje u reprezentaciji. Pa da, nama će ovo sada biti zapravo prvo okupljanje gdje mi možemo odigrati i vidjeti kakve smo s ovim djevojkama, jer smo prije 3 mjeseca prvi put okupili ove djevojke 2004. godište i mlađe i nikad nismo odigrali na nikakvom službenom niti prijateljskom turniru, tako da će sad ove 3 utakmice, odnosno 4, jer su 2 utakmice 21. i 22. biti nama prve utakmice ikada sa ovim djevojkama. O, pa onda još jedna lijepa pozivnica za sve one koji razmišljaju hoće li doći na tribine našeg gradskog bazena, da to obavezno naprave ove nedjelje i ponedjeljka. Cure, što vi očekujete? Pa evo, iskreno, stvarno ne znam. Ja očekujem da pa igramo našu igru, pratimo što nam treneri govore, odnosno trenerica što nam govori, da radimo na tome da igramo zajedno i naravno, ako je moguće, postići neki rezultat. Petra, koga smatraš najvećim protivnikom? Pa smatram Španjolke, točnije cure iz Katalonije, zato što one već imaju neku povijest ženskog vaterpola, pa mislim da se da će generacije sigurno pratiti. Evo, Mija, slažete li se vi s ovim? Pa svakako, Španjolke su 2006. napravile jedan veliki boom u seniorskoj kategoriji, ali i u mlađima, tako da su one među prvih 3-4 reprezentacije u svijetu. Pa lako njima trenirati. Cijela španjolska reprezentacija čini većinom djevojke i klubova iz Barcelone. Tamo ih ima negdje oko 10. Oni su svi u istom gradu, često se skupljaju i to je nešto poput kluba, ja bih to tako rekla, ta katalonska reprezentacija. To je 90% njihove španjolske reprezentacije, možda 2-3 djevojke će nedostati iz drugih gradova. Dakle, evo, ja to još smatram jednim razlogom zašto uživati u ženskom vaterpolu ovog vikenda, odnosno nedjelje i ponedjeljka. Nadam se da ćete ponovno Makarsku izabrati kao vašu destinaciju za pripreme, bilo bi nam drago. Pa i stoga što eto, imamo barem i tu infrastrukturu, dugo godina smo bili bez bazena, sada nam je on definitivno na ponos, a ne treba sumnjati da ćete ne samo vas dvije, draga Petra i Mojica, već i sve vaše kolegice biti apsolutno i na ponos cijele, ne samo sportske Hrvatske, nego svih onih koji smatraju da je sport važan u životu, pa ja bih rekla apsolutno neupitno važan. Mija, kao neko ko eto, je i studirao tjelesni odgoj, kineziologiju, ko se bavio time i profesionalno, bez sporta ja mislim danas nitko ne može, pogotovo u ovo vrijeme kada smo okruženi ekranima i naprosto često puta idemo tim nekom linijom manjeg otpora pa izabiremo, ne znam, sjedilački način života, jer tako? Da, izađite na ulice, odite na ceste, odite na more, odite na Biokovo, odite u planinu, u park, po stepenicama, na bazene, igrališta, biciklističke staze, atletske stadione, bilo gdje odite, samo se maknite iz kuće. Evo, mi ćemo iskoristiti priliku pa se i pohvaliti da uz ovaj vaterpolski turnir uskoro nam slijedi jedan već tradicionalni turnir u nogometu za mlađe kategorije. Onda opet u svibnju imamo i u ragbiju, nisam sigurna, onda nam opet ide i košarka i odbojka, dakle puno tih sportskih zbivanja. Pa evo, nadamo se da će nam upravo i ovaj turnir i vaše gostovanje ovdje barem malo osvijestiti one koji misle da sport ne bi trebao biti tako važan u životu, a on definitivno je. Cure, želim vam puno, puno uspjeha i to ne samo na ovom predstojećem turniru u Makarskoj, nego već i na vašem europskom prvenstvu, jer tako idete vi negdje u mjesecu srpnju, onako, da, u pravcu Rusije. Što očekujete od tamošnjeg nastupa, da čujem? Pa, za sada još ništa ne očekujemo, jer još nismo imali sparinge sa ostalim državama,
ali mislim da nakon ovog turnira koji će se sada održati ćemo već moći imati jasniju sliku što želimo, što očekujemo, što još želimo popraviti do europskog. Bravo, Mojca, ti? Pa, stvarno ovo što je Filipa rekla. Dakle, nakon ovog turnira jednostavno vidjet ćemo di smo, šta smo. U svakom slučaju bit će to jedno lijepo i dobro došlo iskustvo. Dakle. Mija, za sam kraj, jedino što vam ja uistinu želim u onom sportskom smislu, dobre rezultate, puno, puno treninga i u stvari toga da cure uistinu prepoznaju značaj našeg ženskog vaterpola. Hvala vam lijepa na gostovanju i nadam se da je ovo samo bio prvi put, da ćemo mi još ovdje ovako sjediti u studiju Radija Makarska Rivijera i ugodno razgovarati. Hvala vama. Hvala. Evo, zahvaljujemo se dakle našim današnjim gošćama. To je bila izbornica Mija Šimunić, inače izbornica naše hrvatske vaterpolo ženske reprezentacije. Bile su dvije tu igračice, Mojca Jereb iz Rijeke i Filipa Petrić iz Zagreba. Još jednom poziv svim našim slušateljicama i slušateljima da je to tako što će pljeskati, navijati i prisustvovati na međunarodnom U15 ženskom vaterpolskom turniru. U stvari pokažu kako Makarska može biti dobar domaćin i kako svi skupa možemo uživati u sportu. Prvi međunarodni ženski vaterpolo turnir U15 u gradu Podbiokovo. U organizaciji vaterpolo kluba Galeb Makarska Rivijera i Hrvatskog vaterpolskog saveza 21. i 22. travnja 4 selekcije djevojaka iz Turske, Slovačke, Katalonije i Hrvatske pokazat će svoje vještine na Makarskom gradskom bazenu. Budite dio ovog turnira, podržite mlade sportašice i navijajte za svoje favorite. Na službenim stranicama turnira sportmakarska.com pratite sva zbivanja na bazenu, rezultate i zanimljivosti o klubovima i igračicama. Nikad poraz, uvijek lekcija. Sportmakarska.com i Radio Makarska Rivijera uz prvi međunarodni ženski vaterpolo turnir U15. Time Out uz 97.6 i 98.4.